novi plan upravljanja, jedan među prvima nam je Ranočak. O čemu se radi? Evo, nakon Šibensko-kninske županije i Splitsko-dalmatinske županije odlučila je izraditi plan obalnog pojasa i morskog okoliša. To je jedan vrlo bitan strateški dokument. Ja mogu li reći, nije dokument tipa da je svrha samom sebi, nego jedan dokument koji će postaviti strateške smjernice za iduće razdoblje, idućih 50 i 100 godina, a glavni naglasak koji taj plan će staviti je na klimatskim promjenama i prilagodbu klimatskim promjenama na području naše županije. To je osim što je bitno i osim što radimo nešto što će biti puno bitnije našoj djeci i našim unucima, je i financijska perspektiva koja iz njega slijedi, odnosno Europska unija će u idućoj financijskoj perspektivi do 70% sredstava izdvajati za klimatske promjene i prilagodbu klimatskim promjenama, a ovo je strateški glavni dokument, prvi dokument koji moramo izraditi na razini županije i kasnije ga implementirati kroz naše prostorno-planske dokumente, kako bi sutra imali spremne projekte na području naše županije za izgradnju riva, prilagodbu tim klimatskim promjenama i slično. Na primjer, grad Kaštela je dosta odmakao u tom projektiranju i izradi svoga vlastitog plana, tako da očekujemo sad i druge jedinice lokalne samouprave da će se pridružiti, prepoznati važnost ovoga dokumenta i pripremiti se za iduću financijsku perspektivu u Europskoj uniji. Je li taj plan pretpostavlja zapravo sprječavanje devastacije obale? Jučer je bio prosvjet u Vruji, u Podgori se devastira obala, dakle radi se na sve strane. Dakle, što ćete napraviti po tom pitanju? Što ćete napraviti s Vrujom? Osim što je bitan kao strateški dokument, naravno da je bitna i glavni je naglasak na izgradnji svijesti, to je kroz projekt Pomorsko je dobro, Splitsko-dalmatinska županija počela raditi da osvijestimo naše građane i jedinice lokalne samouprave. Danas su s nama otočke jedinice lokalne samouprave, koliko je pomorsko dobro bitan resurs. Njegovim devastacijom sami današnju generaciju uskraćujemo neke blagodati, a nećemo spominjati i buduće generacije. Ovo kad smo kod Vruje, Splitsko-dalmatinska županija je napravila sve što je mogla unutar svojih okvira, međutim nećemo tu stati, nismo jedinica lokalne samouprave, odnosno regionalne samouprave koja se miri sa situacijom da ne možemo ništa napraviti ako nije unutar naše nadležnosti. I župan i moja malenkost će dati se od sebe da sva rješenja koje postoji, ispričavam se, na navedenom području, da se provedu i da se koncesija koja je oduzeta na županijskoj skupštini napokon riješi na drugom stupnju Ministarstvu mora, kao i krenuli u preuzimanje posjeda. Mi smo do sad već poslali 5 požurnica na adresu Ministarstva mora vezano za rješavanje predmeta i ja sam siguran da će se predmet što prije riješiti. Koliko vam to posao otežava što nemate inspekcijski nadzor? Ono što je, evo, mogla biti glavna poruka danas i u suradnji sa nekim službenicima, odnosno kolegama iz Ministarstva mora, inzistirat ćemo se na tome da se donese zakon o inspekciji na pomorskom dobru. Evo sad imate situaciju da 5 inspekcijskih službi ili 5 tijela ima nekakvu nadležnost na pomorskom dobru. Naravno, tu dolazi do sukoba nadležnosti, ko je izašao, ko nije, ko je reagirao. Znači, ne smije se dva puta u istom predmetu suditi, ne bi se idem, kako se kaže na latinskom. S tim zakonom o devastacijama, znači o inspekcijama na pomorskom dobru, bi tražili da je županije dobiju inspekcijske ovlasti, pogotovo u hidrograđevinskom dijelu. Mislim da bi tako bili puno operativniji, puno mobilniji i puno brže rješavali slučajeve. U ovom slučaju sutra imamo koordinaciju sa svim inspekcijskim službama. U ovom slučaju županija postupa samo kao koordinator sa osnova autoriteta i župana i županije, pokušavamo postići da se što prije reagira, da se svi počinitelji takve devastacije koje možemo reći koje su katastrofalne, da se kazne i da se spriječi u startu. Kako je danas edukacija, znači, za vaše načelnike i gradonačelnike sa otoka? S obzirom da je plan u zadnjoj fazi, imamo nacrt dokumenta, danas razgovaramo sa jedinicama lokalne samouprave da oni daju svoje inpute, da se oni uključe u sam rad. Iduća edukacija, odnosno iduća koordinacija vezano za kopnene jedinice lokalne samouprave koje imaju izlaz na more i nakon toga za zainteresiranu i stručnu javnost. Znači, želimo sve ljude uključiti kako bi ovaj dokument bio što kvalitetniji i što bolje izrađen. Siguran sam da će stručni tim koji je dobio na javnoj nabavi na čelu sa voditeljem gospodinom Ognjenom Škuncom napraviti dobar posao, jer do sad su odradili vrhunski i veliki dio posla.